Pozdrav svima pčelarima i vrtlarima. 11. je vikend u sezoni i prva polovica mjeseca svibnja. Kako bi pčelama obogatili ljetnu peludnu pašu, posadili smo georgine ili dalije, našli smo boreću cvatu i promrzle pupove glicinije. Pogledajte što smo radili. Uživajte. Danas sadimo georgine ili dalije. Znači radi se o biljci koja ne može izdržati našu kontinentalnu zimu i svake godine se mora saditi ponovo. Dobra strana te biljke je što ona ima korijenje koje se vade i spremaju, sačuvamo ih preko zime i onda ih u proljeće posadimo pa smo u startu dobivamo jače biljke. Znači ovo su biljke koje su ovako zamotane, prezimile u podrumu. Znači zamotane su u papir i to je to. Takve su bile na mjestu gdje se ne smrzava. Znači podrum idealno mjesto. Evo, one su počele tjerati. Vidi se lijepo pupovi. I sad kao takve idu u zemlju. Druge koje ćemo danas saditi su georgine uzgojene iz sjemena. U čemu je štos? Štos je u tome što georgine jako vole pčele. Pčele posjećuju te cvjetove i s njih nose nektar, ali posjećuju samo georgine koje su jednostruke i koje imaju izražene prašnike. Znači, one žuti gumb u sredini cvijeta su prašnici na kojima se nalazi perud i samo takve mogu pčele posjećivati jer im je perud na njima dostupna. One svim što imaju glave kao kugle, lijepe čupave georgine sa krasnim punim cvjetovima su za pčele totalno nezanimljive jer prašnici nisu dostupni i pčela na njima i nemaju šta tražiti. Ja sam sasvim slučajno došla do ovih georgina i sasvim slučajno primijetila da ih pčele jako vole i poslije sam ih išla uzgojiti iz sjemena. Znači ove biljke uzgojene iz sjemena će cvasti ove godine. Uzgajaju se jednako kao i paradajzi i evo sad kad su već u ovoj fazi ovoliko velike, one su spremne za u zemlju, ne očekuje se više mraz i njima ovdje postaje tijesno, moramo ih posaditi. Te biljke će cvasti ove godine, a isto tako stvorit će ovo veliko korijenje i sljedeće godine ovo mi je start u proljeće. Znači ovakve gomolje ću izvaditi na jesen, spremiti u podrum i s njima startam na proljeće ću ih posaditi. Georgine se ne sade preduboko. Ono što je bitno je ispod georgine staviti nešto malo stajnjaka. Ne treba puno, ali nešto je bitno. I ona kad se sadi mora se saditi tako da joj ovaj gornji dio stabljike malo viri. Znači ovo nam je već potjerala, tu će krenuti stabljika, samo je zagrnemo. Ali prije zagrtanja jako bitno je staviti potporanj. Mora biti čvrsti, veliki potporanja jer poslije kad georgina potjera još ovih svojih, nazovimo krumpirića, s kolcem sigurno ga pogodimo i oštetimo biljku. Znači sad se stavlja potporanj kod sadnje da se poslije ima za šta biljka zavezati. Zagrnemo, zaljevat nećemo, ovaj puta najavljena je kiša i to je to. Ovaj komadić viri van, malo stisnemo i posađena georgina. Idemo dalje. Znači sad presađujemo georgine koje sam uzgojila iz sjemena. Stavim malo gnoja, biljku izvadim iz stiropora i lijepo ju preselim tu. Kako ta biljka nema one krumpiriće još uvijek, nego ima običan korijen, znači njen korijen su još uvijek evo ovakav. Ne trebam jako paziti na kolac, ali ipak ću ga staviti sad na vrijeme da poslije nemam brige na njega. Znači čvrsti potporanj i to je to. Te biljke uzgojene iz sjemena će do jeseni narasti velike, zapravo stvorit će im se ovi krumpiri kao što smo ih tamo sadili i one će cvasti za nekakvih jedno od mjesec i pol dana biljke će početi cvasti. Da bi dobili lijepu grmoliku formu, biljke treba optrgati. Znači, kad georgina istjera 3 para listova, znači 1, 2, 3, onda joj se otkine vrh. Vrh otkidamo zato
da bi se biljka granala. Evo, vrlo jednostavno, to je to. Sad će biljka iz ovih pazuha listova potjerati nove grančice i dobit ćemo lijepi grm biljku koja će onda bujnije cvasti. Ono što je isto bitno je paziti kad se sade georgine da se ništa drugo ne sadi uz njih, jer kad ih na jesen vadimo i štihača, znači treba podkajlati. Ako je nekakva trajnica u blizini georgine, kad se podkajla georgina sa štihačom, onda se i trajnica ošteti. Zato ih sadim tu gdje su same, da i poslije mogu tek njihove korijenje izvaditi. Nezgodna strana georgina je jedino to što ih jako vole voluharice i vrlo često se goste s njihovim krumpirima. I ta gozba traje prilično dugo zato što samo se vidi nakon nekog vremena da je biljka upropaštena, a zapravo kad se pogleda onda ispadne da su pojeli sve krumpire kroz jako puno vremena. A znači sve to život. Ono što je tu još se može pokazati, to je kak je niko suncokret. Evo tu je suncokret. Suncokret je sam niko, tu je lani bilo suncokreta velikoga, evo sam je nikao i njemu je došlo vrijeme. Budemo ga pustili nek tu cvate. Biljka koju je vrijedno pokazati ovaj vikend je boreć. Iznenadio nas je kako je rano došao, sam se zasijao i tu nas je iznenadio ovim plavim cvjetićima. Ove njegove prekrasne plave cvjetiće jako rado posjećuju pčele, a listovi se koriste kao začin za salatu, daju salatama kiselkasti okus. Boreć voli vlažna tla, kako je proljeće vlažno, tako je njemu jako odgovaralo, pa je evo dosta rano došao. Ovo iza njega je šeboj, a ovo je rikula u cvatu. Sve tri biljke pčela jako rado posjećuju. Ovo proljeće smo imali kasne proljetne mrazeve, temperatura je išla do -6 ujutro i posljedica toga su smrzavanje cvjetnih pupova. To se izrazito dobro vidi na glicini. Znači ovo su cvjetni pupovi koji su se totalno pomrzli. Znači prvi cvijet smo izgubili. Glicinija cvate još jedanput, obično za 1 mjesec i pol dana. Vidjet ćemo da li će cvast, ali neće cvast tako obilno i neće se cvjetovi tako obilno vidjeti ako bude cvala. Ovo sad izgleda zbilja jadno, ali ona je živa, tjera dalje i jednostavno cvašće na godinu. Šteta, ali to je priroda.